Škola domaćin Linoviše Bojca u Primorsko-goranskoj županiji bila je osnovna škola Ivan Goran Kovačić u Vrbovskom, koji je u goste došao rukometna legenda, osvajač dviju zlatnih olimpijskih medalja kao i zlatne medalje sa svjetskog prvenstva Valter Matošević. Uz veliku podršku sportske zvijezde, pobjednici Linoviše Bojca u osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić iz Vrbovskog su u konkurenciji dječaka Gabriela Rajić iz 6. razreda, koji je ostvario drugi najbolji rezultat ove sezone. U konkurenciji djevojčica do pobjednice smo došli pripetavanjem između Lee Mamule i konačne pobjednice Ivone Milić iz 5. razreda. Ja sam se jako puno zabavila i bilo mi je super. A što ti je bilo najdraže, osim trofeja? Bilo mi je najdraže kad smo se natjecali 5. i 8. protiv 6. i 7. i volim to i sretna sam kad pobjedim. Meni je bilo jako lijepo ovdje, baš je zabavno bilo i sviđalo mi se na kraju sa konfetima kad su išli. Da. Kako vam je gost bio? Pa sretan sam, već sam ga par puta vidio u Rijeci na utakmicama, ali baš lijepo i upoznao sam se s njim, slikao se i tako. Ja treniram rukomet, a ovdje u školi imam odbojku pa sam se upisala i u odbojku. I jedna i druga, a ti? Ja isto treniram rukomet. Na kojoj si poziciji? Igram vanjskoga. Vanjskog. Imaš, koji ti je uzor onda u rukometu? Domagoj Dunjak. Svoje sportsko umijeće pokazali su i izazivači iz publike, Alma Petrović i Kristijan Osvenički među rukometnim vratnicama protiv Valtera Matoševića. Zlato je zlato, ali je li jedno draže od drugog? Pa, teško je to sad reći da li jedno draže od drugog, no međutim, možda je ovo iz Atlante, s obzirom da je to bila prvi nastup hrvatske rukometne reprezentacije od osamostaljenja na jednom tako velikom takmičenju i uz to zlatna medalja gdje se slušala hrvatska himna pred 35.000 ljudi, mislim da je onda to možda malo prevagnulo, osim umjesto ove druge. Meni je ovo treći put ovdje, mogu reći da sam jako zadovoljan i da mi je tako lijepo se družiti s djecom i ovih sati pol mi prođe, mislim, ludo i jako brzo. A poruka za naše klince? Da se bave sportom, jer sport i samo nadograđuje. Vruću atmosferu na Linoviše Bojcu dodatno su začinili odlični navijači iz 4. razreda, te još bolje maske koje su zajedno sa svojim učenicima osmislile nastavnice 6. razreda. Linoviše Bojac bio je jedinstvena prilika da se svih 250 učenika matične i 7 područnih škola okupi na jednom mjestu i predstavi svojim kulturno-umjetničkim programom. Prekrasan sportsko-zabavni događaj koji u sebi objedinjuje ono što mladi i djeca vole, a to je natjecanje začinjeno dobrom atmosferom. Priliku za nastup dobili su skoro svi, od zboraša do plesača i malih recitatora i pjesnika. S posebnim zanimanjem pratio se literarni rad Svijet po tvom, Patricije Čivrak, učenice 6. razreda. Pjesma Ptići let očarala je sve prisutne, pa tako i Medvjedića Lina, koju je nagradio prigodnim poklonom.